A Nova TV, najgledanija komercijalna televizijska postaja i najjača multimedijalna grupacija u Hrvatskoj, od danas ima novi vizualni identitet. Novi je logo odraz dugogodišnjeg uspješnog poslovanja, diktiranje trendova, tehnološke inovacije, visoka produkcija i najvažnije, kontinuirano ulaganje u ljude. Ključ su uspjeha Nove TV, što će se nastaviti s novim vizualnim identitetom. Leitmotiv je bio zajedništvo. Zajedništvo, kad govorimo o zajedništvu, prvenstveno mislim na zajedništvo kako naših svih medija, što televizijskih, što digitalnih, tako i zajedništvo našeg tima, ali i zajedništvo sa našim gledateljima, klijentima i svim koji čine Novu TV boljim svaki dan.